moćnik i desnom rukom poslužuje dižesti sa desne strane. Desnom rukom sa desne strane. Kafa. Znači imamo još uvijek dvije vrste kafe i to je ukuvana ili na kraju pije kafu koja nije sigurno sa mlijekom. Ajde, uzmi da će ovo dvije ruke. Moguće da ne daš mi? Ne, ajde. Uzmi da tamo se ispod ovog stola. Ne, tamo ispod ove patke, daj. Preuzmi ono. Mogu ja li? Preuzmi ono. Vai, idemo za rođendan. Ne. I još samo jedan detalj, molim vas. Ukoliko se posluži espresso kafa, donosi se iz kuhinje i odnosno slačionice u šoljama, nema vode,